Marija Dimšić i Doris Kosović snimile spot za pjesmu Uzalud ti sve. Parni valjak je headliner ovogodišnjeg CMC 200 Slavonija Festa. Gabi Novak dobitnica priznanja za poseban doprinos Zagrebačkom festivalu. Kota G4 stiže na Zagrebačku festivalsku pozornicu s pjesmom Daj mi znak. Siniša Biško predstavlja spot za pjesmu Draga. Gledaš me dok hodam, pratiš svaki put. Skrivaš se u grmlju, nađeš neki kut. Iza sebe gledat, navikla sam već. Mija Dimšić i Doris Kosović objavile su spot za novi duet Uzalud ti sve, buntovnu pjesmu o ženskoj snazi koju će izvesti na 71. Zagrebačkom festivalu. Uzalud ti sve je zapravo pjesma o ljudima koji te kao mrze i ne žele znat za tebe, ali znaju sve o tebi. To je jedan onaj jako meni čudan uvrnut mehanizam ljudskog bivanja koji moram priznati da nikad neću razumjeti. I to je bila evo moja oda tome da ono, zašto me samo ne pustiš da živim, jer ja definitivno ne želim da ti znaš išta o meni. Ali ti imaš tu neku čudnu fiksaciju, pa ajde, šta da radimo. Eto, mislim da će se mnogi pronaći u pjesmi, jer danas se suočavamo svi sa nekim antagonizmom i svi se nekad osjećamo loše zbog drugih ljudi. Miju i Doris spojila je ljubav prema glazbi, a prijateljstvo su dodatno učvrstile ovom pjesmom koju će zajedno izvesti 19. travnja u Zagrebačkom Hobu. Zavjese su tanke, vidiš i kroz njih, ko da osjetiš da dosta mi je svih. Anđeo si čuvar težak tvoj. Pa Zagrebački festival jako volim, mislim da će mi ovo sad već biti četvrti nastup. Uvijek bude izvrstan orkestar i privilegija je stati ispred takvog orkestra i odlična je platforma koja je jako medijski popraćena, pjesme se vrte, tako da evo uvijek mi je čast ući u taj uži izbor. U spotu koji prati pjesmu, Mija i Doris su uhvaćene u trenucima ispunjenim svjetlom, dok trče i zabavljaju se po ulicama Zagreba. Spot odražava ne samo glazbenu sinergiju koju dijele, već i njihovo prijateljstvo izvan pozornice. Smijem se, loše završe, loše namjere. Iako su za svoj doprinos glazbi Parni valjak i autor hitova benda Husein Hasan Efendić Hus ove godine nagrađeni Porinima za životno djelo, oni ne staju. Nove pjesme se stvaraju, a njihov koncertni kalendar već je i više nego ispunjen. Sve je tako daleko i sad mi žal, sve bih opet ponovo. U ovom trenutku imamo 40 koncerata dogovorenih, a još ih se pregovara i još ih se pojavi do kraja godine. Znači, to bi mogla biti neka rekordna godina po broju koncerata. Među gradovima koje će posjetiti ove godine našao se i Slavonski Brod. Bend koji je svojim pjesmama, albumima i koncertima obilježio brojne generacije stiže na ovogodišnji CMC 200 Slavonija Fest, koji će se održati 30. i 31. kolovoza. Imamo mi još ispred sebe, radimo na albumu, na novim pjesmama. Još uvijek imamo svrhu i energiju i veselje u tome što radimo. Tako da, bez obzira na
tako nekako konačni zvuk te nagrade za životno djelo. Znači, gledaš isključivo unazad. Ja još uvijek malo unaprijed gledam. Na festivalskoj pozornici nastupit će druge festivalske večeri. Tvrđavom Brod odzvanjat će neke od najljepših rock pjesama poput Gledam je dok spava, Dođi, Jesen u meni, Vrijeme ljubavi, ali i aktualni singlovi. Moja glava, moja pravila, Bogati će pobjeći na Mars i Sad kad znaš. Ovo je novi bend na neki način, samo što ima dosta jak brend i dosta jak katalog pjesama. Znači da postoji publika koja je to prepoznala, koja želi valjak, želi čut stare pjesme, želi čut nove pjesme. Prihvatili su Igora kao novog pjevača bez potrebe da se uspoređuje. Prvu godinu sam onako sve nekako snimao, istraživao, gledao, upoznao ovu band, naravno upoznajem ekipu iz dana u dan sve bolje i sve se više povezujemo. Tek ove godine sam se onako potpuno opustio. Predivna godina, puna stresa za početak, jer je bilo tu prvih tih koncerata u nekim tim novim gradovima gdje je došla publika prvi puta čut band bez Akija. I ali opet godina koju sigurno neću nikad u životu zaboraviti i trenuci. Energiju i ljubav prema glazbi parni valjak dijeli upravo s mjesta gdje se najugodnije osjeća, na pozornici. Po svemu sudeći, Brođane i njihove goste čeka još jedan nezaboravni rock vikend. Ono sve što znaš o meni. Prva dama hrvatskog šlagera, velika ljubiteljica džeza, pjevačica izuzetnih vokalnih sposobnosti, dobitnica mnogobrojnih nagrada, uključujući i Porin za životno djelo, Gabi Novak, na ovogodišnjem Zagrebačkom festivalu dobit će još jedno priznanje, ono za poseban doprinos. Sve. Ovim priznanjem pridružit će se Društvu velikih umjetnika, prošlogodišnjim dobitnicima ove nagrade, Dragi Dikliću, Alfiju Kabilju i Ivici Krajaču. Festival će se održati idući tjedan, 19. travnja, u Zagrebačkom Hobu, a uz 20 izvođača koji će po prvi puta uživo izvesti svoje nove pjesme, jedan dio programa bit će poseban i posvećen upravo jednoj od diva hrvatske glazbe. Darovarski bend Kota G4 predstavio je snažan i melodičan rock single Daj mi znak, kojim su obožavatelje iznenadili jednim posve novim zvukom. Pjesma Daj mi znak nastajala je više od 10 godina, a svoj finalni oblik doživjela je 2023. godine. Pa pjesma je ovako jedna poetsko-filozofska ljubavna pjesma. Ne bi puno ulazio o tome da sad ja objašnjavam šta je, kako je. Mislim da svako i treba doživjeti na svoj način. Mi smo onako malo old school razmišljanja, pa smo više kao ajde da mi damo publici da ona nama kaže šta oni doživljavaju uz tu pjesmu. Mislim da jako puno ljudi se može naći u njoj. Bend će ove godine prvi put stati na pozornicu Zagrebačkog festivala i izvesti upravo pjesmu Daj mi znak. Prošle godine obilježili su 25 godina karijere, a ovim singlom započinju priču oko novog studijskog albuma. Zagrebački festival je dosta dobar jer je isto širokog nekako dijapazona. Nije ono da mora biti točno ovakva, jer znam da je bila Ad Astra, znam da su bili bendovi, ne znam, Keops. Tako da mislim da je to super i mislim da je to unaprijedilo Zagrebački festival, jer nije određen toliko stil muzike koliko je valjda se gleda da bude pjesma dobra. Snimili su spot u Darovarskom dvorcu Grofa Jankovića. Na istoj lokaciji 2013. godine nastao je ispod za pjesmu Entropija, što svjedoči koliko je prostor dvorca inspirativan za ove rokere. Skupili smo snage i snimili smo spot u Darovarskom dvorcu Grofa Jankovića, koji je nekako centralna točka za nas, jer smo mi već snimali spot tamo prije 12 godina, malo drugačije od ovog.
Snimali smo čak i album u dvorcu, smo spavali 7-8 dana. Njihov je kalendar ispunjen koncertima. Zagreb, Rab i Bjelovar samo su neki od gradova gdje će ih publika moći poslušati, a nastupit će i u svom rodnom Daruvaru kao predgrupa legendarnoj Općoj opasnosti. Sve sam dao, da li sam to zaslužio? Zar ja koji na dno sam pao, nikad nisam o tom sanjao? Život moj bez tebe ne postoji, život moj bez tebe se ne broji. I ti to znaš, ti to znaš. Ljubiš draga, sad ti nije malo žao nas. Od neće gledati ko ja i za tobom plakati na glas. Sve sam slike stare spalio, ali iz glave baš ne ideš. Ovo srce što je slomljeno i ne vjeruje, u ljubav više i ne vjeruje. Za ti koja voljela si mene, srce sad poklanjaš. Zar ti zaboravljaš naše vrijeme, kada nije bilo ništa osim nas? Život moj bez tebe ne postoji, život moj bez tebe se ne broji. I ti to znaš, ti to znaš. Kome nas ne ljubiš draga, sad ti nije malo žao nas. Ota neće gledati ko ja i za tobom plakati na glas. Sve sam slike stare spalio, ali iz glave baš ne ideš. Ovo srce što je slomljeno,